izrazitim zadovoljstvom pozdravljam vas u ovim novim prostorijama zemljišno-knjižnog odjela Općinskog građanskog suda u Zagrebu. Zagrebačka gruntovnica dobila jednu novu trajnu adresu u prvoj obnovljenoj zgradi u okviru kompleksa budućeg Trga pravde, koji je zasigurno najveći infrastrukturni projekt koje Ministarstvo pravosuđa uprave planira u budućem investicijskom ciklusu jednom gotovo 2 milijarde kuna. Zgrada u kojoj se danas nalazimo, koja je smještena gruntovnica, izgrađena još davne 1904. godine u sklopu gradnje vozarske vojne službe i sa sličnom namjenom se koristila sve do 1992. godine. A evo, u protekle dvije godine od stare ruševine vozarske vojne službe napravili smo jedan kvalitetan i efikasan prostor zemljišno-knjižnog odjela, naravno uz očuvanje vizure povijesne građevine. Zapravo, da sam htio, mogao sam i prije spriječiti, ali... Ali ovaj nema, ne, ne, nema straha, zapravo sam učinio da isto da vidite da kolegica isto nije mogla stradati. Mislili smo na sve. Da, jako je veliko, ne morate vidjeti. Da, upravo u tome se radi, u tome su i tako planirani.